ćemo sa tiskovnom konferencijom. Najprije zahvaljujem svima na dolasku i odazvanom interesu za ovu tiskovnu konferenciju u kojoj nastavljamo dalje. Dakle, braniteljske udruge su prije dva tjedna sazvale tiskovnu konferenciju u kojoj su tražile razrješenje ravnatelja Halca, jednako kao i upravnog odbora. Nažalost, dogodilo se nakon te tiskovne da smo tek otkrili zapravo svu širinu te kriminalne lavine i slobodno ću nazvat udruženog zločinačkog pothvata predvođenog Hrvoja Hribara. Današnju konferenciju voditi će ispred udruge Udovica hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, Republike Hrvatske, grada Zagreba i Zagrebačke županije, gospođa Rozalija Bartović, koja je predsjednica udruge, ispred Hrvatskog društva logoraša srca i koncentracijskih logora, gospodin Lado Ošus, i ispred udruge Zagrebačkih branitelja Vukovara, ja sam Zorica Gregorić. Pročitat ću vam sada izvješće koje vam je dostupno. Sa svom dokumentacijom koja vam je dostupna i stoji u izvješću na web stranici Kroportala, koja je nas, branitelje, koji smo 1991. krenuli u obranu svoje domovine i 1995. izborili njenu slobodu, zgranula na koji način se poigrava sa imovinom Republike Hrvatske, na koji način se šteti i blati ugled i čast Republike Hrvatske, jednako tako vrednote Domovinskog rata, jednako tako čast i ugled hrvatskog branitelja i ratnika. Uputili smo predsjedniku Vlade Republike Hrvatske Tihomiru Oreškoviću, ministru kulture Republike Hrvatske gospodinu Zlatku Hasanbegoviću, ministru unutarnjih poslova gospodinu Vlahi Orepiću, glavnom državnom odvjetniku Republike Hrvatske Dinku Cvitanu i ravnateljici USKOK-a Tamara Laptoš sljedeći zahtjev nadležnim tijelima za žurno postupanje sukladno zakonskim ovlastima. Nekoliko desetaka udruga proisteklih iz Domovinskog rata zatražilo je 12. travnja žurnu smjenu gospodina Hrvoja Hribara, ravnatelja javne ustanove Hrvatski audiovizualni centar, jer je svojim potpisom odobrio 250.000 kuna novca hrvatskih poreznih obveznika za produkciju skandaloznog dokumentarnog filma 15 minuta Masakr na Dvoru. Nakon toga su nam udruge, tvrtke, organizacije i pojedinci dostavili brojnu dokumentaciju o višegodišnjem kontinuiranom protuzakonitom financijskom poslovanju ravnatelja gospodina Hribara i Havca, kojemu se na kriminalan način troši javni novac, a s tim radnjama umreženi pojedinci i pravne osobe ostvaruju golemu nepripadajuću imovinsku korist koja godišnje iznosi više desetaka milijuna kuna. Reći ćemo negdje između 70 i 80 milijuna kuna. Zbog takvog stanja je još 2012. sveučilišni profesor Enes Midžić, tada predsjednik upravnog odbora Havca, uputio Ministarstvo kulture prijedlog za pokretanje postupka utvrđivanja uvjeta za razrješenje ravnatelja Havca Hrvoja Hribara. Iste godine, dakle, to je ovaj tu prijedlog, iste godine je i voditeljica za pravne poslove Havca i članica upravnog odbora Havca uputila dopis Ministarstvu kulture, dakle, to je gospođa Amalija Šeparović, poštivanje propisa iz područja radnog prava u Havcu i prijedlozi postupanja. Zamislite, molim vas, poštivanje radnih propisa. Osim toga, protiv gospodina Hrvoja Hribara i drugih uvezanih osoba godinama se podnose kaznene prijave, bit će vam sve na uvidu na portalu koje sam spomenula, a pripadnici filmske zajednice i drugi oštećenici traže kod nadležnih državnih tijela zakonska postupanja i zaštitu godinama. No ipak, sve je ostalo uzaludno i bez ikakvog javnog učinka. Zašto? Očigledno je da se kaznene prijave protiv gospodina Hribara, kao i suočavanje s umreženim korupcijskim skandalima u Havcu i povezano s Havcom, više godina sustavno zataškava od strane
moćnih pojedinaca u nadležnim državnim institucijama. Od policijskih i državno-odvjetničkih razina do strukture u Ministarstvu kulture u kojima se događaju prikrivanja kaznenih djela te teške zlouporabe položaja i ovlasti. Sve navedeno je bjelodano iz dokumentacije koju dostavljamo vama i istovremeno je na portalu Proportal dajemo i na uvid hrvatskoj javnosti. Stoga, u ovim dramatičnim okolnostima, kad se u Hrvatskoj stalno smanjuju socijalna i zdravstvena prava najugroženijih, kada moramo prosvjedima tražiti zaštitu onih najranjivijih, a to su djeca s posebnim potrebama, odnosno sa teškoćama u razvoju, sjetimo se da do dana današnjeg još uvijek ima obitelji s malom djecom koja na poplavljenim područjima Slavonije, koja je poplavljena prije 2 godine, još uvijek im nije izgrađen dom, još uvijek žive u uvjetima koji nisu dostojni čovjeka, a kamoli uvjeti u kojima bi stanovala djeca. Kad se zbog proračunskih rupa rasprodaju nacionalna bogatstva, a hrvatska mladost sve masovnije bježi iz svoje domovine, od vas koji ste na najodgovornijim položajima u izvršnoj i pravosudnoj vlasti, najodlučnije zahtijevamo da najžurnije postupite sukladno svojim zakonskim obvezama i napokon zaustavite goleme financijske i druge kriminalne radnje koje se godinama sustavno događaju u HAVC-u, koje se godinama sustavno prikrivaju od jakih pojedinaca uhljebljenih u državnim institucijama kojima je zadaća da upravo takve sankcioniraju, a ne da ih štite. Evo, ja bih sada prepustila riječ gospođi Rozali Bartović. Dobar dan, ja vas sve skupa pozdravljam. Ja sam ovdje u Domu hrvatskih branitelja Domovinskog rata grada Zagreba i Zagrebačke županije. Naime, nas udovice smeta i način na koji se ti uradci koji su ti filmovi i nekakvi trajleri koji ga se snimaju hrvatskim novcem i koji omalovažavaju i izvrguju ruglu, preziru i grubom omalovažavanjem Republiku Hrvatsku za koju su naši supruzi dali živote. I mi smo svjedoci i govorimo istinu da su naši supruzi išli braniti svoj dom, svoju domovinu, svoj grad, svoju djecu. Nije im bila namjera nikoga napadati i nikoga ubijati. Dakle, branili su i ubijeni su za domovinu koju se danas na ovakav način omalovažava i izvrguje ruglu. To je jednostavno nedopustivo i zbog toga smo se mi uključile u ovaj zahtjev da se što prije i što žurnije gospodin Hrvoje Hribar razriješi dužnosti i da se spriječi takav način i snimanja tih uradaka. Evo, pridružili smo se ovome i tražimo žurnu ostavku gospodina Hrvoja Hribora. Ovo što je gospođa Zorica pročitala, dakle, uputili smo zahtjev s Tihomiru Oreškoviću, zahtjev gospodinu Zlatku Hasanbegoviću, Vlaku Orepiću, Dinku Cvitanu i Tamari Laptoš. Nadam se da će hrvatska svijest i hrvatske institucije odraditi ono što je potrebno i što se od njih očekuje. Evo, toliko. Hvala lijepa. Riječ sada dajem gospodinu Vladošu. Obraćam vam se u ime Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora, naravno na podržavajući sve ovdje malo prije rečeno, kao udruga podržavamo sve ove inicijative, a ovaj puta, odnosno na prošli puta, Hrvatsko društvo logoraša se obraća vama sa izjavom koju ću ja pročitati i zamoliti vas da vi kroz svoje organizacije, informiranje i uredništa upoznate javnost sa stavom Hrvatskog društva logoraša. Ono je kratko, neću vas dugo zamarati, a nakon toga ko je zainteresiran ima određeni broj primjera kako vam mogu i osobno dati.
Hrvatsko društvo logoraša srpskih koncentracijskih logora ovim putem poziva Općinsko državno odvjetništvo u Zagrebu da pokrene postupak utvrđivanja kaznene odgovornosti ravnatelja i drugih osoba javne ustanove Hrvatski audiovizualni centar za povredu ugleda Republike Hrvatske. Sufinanciranjem proizvodnje neprijateljskog promidžbenog sadržaja sufinanciranje proizvodnje neprijateljskog promidžbenog filma pod nazivom 15 minuta masakra u Dvoru, u kojem se neistinito učinjeni zločini u Dvoru dana 8. kolovoza 95. pripisuju Hrvatskoj vojsci. Mislim da je ovom izjavom stav Hrvatskog društva logoraša jasan, da nam je stav ovaj apel da prenesete državnom odvjetništvu i na ovaj način, a mi ćemo u daljim postupcima pratiti, ajmo reći, eho ili drugačija mišljenja i nastaviti postupanja dalje prema čvrsto stojeći na ovim stavovima, da je svojim ponašanjem ravnateljstvo i određene osobe učinilo povredu ugleda Republike Hrvatske. Nažalost, danas, kroz različite aktivnosti pojedinaca, udruga i tako dalje, institucija državnog odvjetništva, koja je nadležna po službenoj dužnosti provoditi postupke i zaštitu i ugleda i interesa Republike Hrvatske, u ovom slučaju ugleda Republike Hrvatske, gdje je značajno prikazivanjem ovoga filma na različitim mjestima, u različita vremena, širena jedna neistina i nanesena gruba kleveta Republike Hrvatske. Evo, zahvaljujem vam što ćete to uspjeti prenijeti javnosti. Hvala vam što ste došli. Evo, ja toliko. Evo, zahvaljujem gospodinu Ošusku. Sada ću vam pročitati samo jedan dio iz kaznenih prijava, velikog broja kaznenih prijava koje su podnošene godinama protiv gospodina Hribara i tijela Havca. Dakle, način na koji se počinjaju kaznena djela. Hribarovo zločinačko udruženje se najbolje shvaća na sljedećem primjeru sadržanom u ovoj kaznenoj prijavi. On, koristeći svoje ljude, u svim segmentima Havca postupa ovako. Vera Robić-Škarica, kao predsjednica udruge Hrvatski filmski savez, zajedno sa Hrvojem Turkovićem, bivšim predsjednikom i sadašnjim članom Hrvatskog filmskog saveza, šalje program na izbor članu umjetničkog vijeća Borisu Poljaku, kojeg produkcijom financira Hrvatski filmski savez. A zatim, kad ovaj to obrazloži, Vera Robić-Škarica, ovaj put kao predsjednica audiovizualnog vijeća Havca, prihvaća program svog Hrvatskog filmskog saveza, te ga nosi na potpis Hrvoju Hribaru. Dok sve to nadgleda nitko drugi nego ovaj put ulozi člana upravnog odbora Havca, Hrvoje Turković. Naravno, daljnji tijek utroška novca gdje se nalaze i veće nezakonitosti oko ovih navedenih, a odnose se na višestruko uvećane troškove i prikrivanje odljeva novca u privatne džepove, kontrolira ponovo Hribar kao financijski savjetnik, zamislite, samom sebi. Dakle, triumfirat Hribar, Robić, Škarica i Turković su doveli koruptivni lanac do savršenstva. Zahtjev koji smo danas uputili nadležnim državnim tijelima, zahtjeve kojim ih obvezujemo da djeluju odmah, ne možemo dopustiti mi koji smo stvarali ovu državu da se na ovakav način počinjaju kaznena djela, a da se ne sankcioniraju. Ne možemo dopustiti da se na međunarodnom planu blati ugled i čast Republike Hrvatske, da se Domovinski rat i hrvatski branitelj ratnik pobjednik izvrguju ruglu, a da nadležna državna tijela, između ostalog DORH, kojima je to službenoj dužnosti obveza, ne počinjaju apsolutno ništa. Tražimo žurnu reakciju i gospodina ministra kulture, gospodina Hasanbegovića, jer je po članu 20 zakona o audiovizualnoj djelatnosti
Ministarstvo kulture odgovorno za zakonitost rada HAVC-a, kako se tamo događa udruženi zločinački pothvat, to svih tijela HAVC-a, dužan je smijeniti i raspustiti nadležnog tijela HAVC-a. Jednako kao što je dužan razriješiti i gospodina Hrvoja Hribara dužnosti ravnatelja HAVC-a. I to vrlo žurno i bez odgode. Postavlja se jedno pitanje, obzirom da ovo nije priča od jučer, ali je priča sa filmom 15 minuta Masakra na dvoru itekako uzburkala kako domaću, tako i međunarodnu javnost. Postavlja se pitanje kako do sada niko nije reagirao, iako je, doista ovdje ćete vidjeti, veliki broj kaznenih prijava podnešen. Dokud sežu krakovi te koruptivne hobotnice. Ovdje imamo kaznenu prijavu koju smo dobili, prosječena je udrugama, dobili iz, kao svjedočanstvo policajca, koji direktno optužuje gospodina Dominića, koji dovodi u vezu ono, dakle, što nam je bilo teško povezati, kakve veze sad ima Dominić sa filmskom industrijom i tako dalje, i takako veze, i to rodbinske veze. Pa onda nije čudno kad njegov posinak drži kafić koji je vezan uz kino Europa, pa kada se u tom kinu Europa održavaju sastanci i proslave Ministarstva unutarnjih poslova, iako zato ima daleko primjerenijih prostora, tada nam je sve jasno. Ministar gospodin Dominić je smijenjen. Ministar Orepić ga je smijenio. Međutim, mi znamo da gospodin Dominić i dalje vlada i sjene i vrijeme je da ga se zaustavi. To je dužnost gospodina Orepića. Ja ga sad ovdje javno pozivam da konačno počisti Ministarstvo unutarnjih poslova. Jednako kao što pozivam i državnog odvjetnika Dinka Cvitana da stane na glavu ovoj koruptivnoj hobotnici i da sankcionira prekršitelje, da pronađe i izvadi iz ladica gdje su skriveni sve ove kaznene prijave koje su pomno skrivane kako od javnosti, tako i od gospodina Dinka Cvitana. Mi smo ih sad izvukli na javnost. Na gospodinu Dinku Cvitanu je da krene u obradu i u sankcioniranje, odnosno prijedloge za sankcioniranje, podizanje optužnice. Ja bih sad završila sa ovom tiskovnom konferencijom, pa bih zamolila ako neko ima kakva pitanja, vrlo rado ćemo odgovoriti. Na tom kroportalu su svi primili što se na kroportalu, dakle ovdje u ovome našem priopćenju, nalazi vam se web stranica kroportala na kojem se nalaze sve ove kaznene prijave, to je nemali broj kaznenih. Da li primjera što ste rekli, Vera Škarić Sobica i Dominić, Kino Europa? Sve imate. Sve imate na tom web portalu, tako da bez problema skinite. Dokumentacije je jako puno, zato smo to stavili na web portal, da bude dostupno kako vama novinarima, ali tako i na uvid hrvatskoj javnosti. Ali možemo dobiti da opriječenje? Kako ne, opriječenje je tu i slobodno ga uzmite. Ako je producentski posao sa švicarskom. Naslov animiranog filma, dugometražnog, je Chris de Swiss, govori o švicarskom novinaru koji je kao dragovoljac došao u Hrvatsku, gdje je nastradao, dakle izgubio život braneći Hrvatsku, gdje se cijela priča izopačuje, gdje se hrvatska vojska proglašava vojskom koja se financira temeljem kriminala, droge, ubojstava i tako dalje. Na isti način se difamira i hrvatski branitelj ratnik. Na isti način se difamira i strani hrvatski dragovoljac koji je zakonom o hrvatskim braniteljima izjednačen u pravima s hrvatskim braniteljima. Dakle, tu se pokazuje namjera gospodina Hribara i ekipe te korumpirane hobotnice koju je okupio oko sebe, da ne samo što je očistio račune, državni proračun,
nego i dalje nastavlja blatit Republiku Hrvatsku na međunarodnom planu, i dalje nastavlja blatit Domovinski rat, i dalje nastavlja blatit hrvatskog branitelja i ratnika. To, ono, kako sam rekla, definitivno nećemo dopustiti. To su kriminalna djela i državno odvjetništvo je dužno po tome postupati. Nadalje, nastavlja se priča sa Motovinskim festivalom, ali o tome ćemo naknadno još izvijestiti javnost. U cijeloj ovoj priči važno je da oni ne odustaju od svoje namjere, da blate kontinuirano, blate čast i ugled Republike Hrvatske. Gospodo, to je kazneno djelo, gospodo, DORH je nadležan to sankcionirati po službenoj dužnosti. Mi nismo dužni davati kaznene prijave. Zašto DORH to ne radi? Pitanje treba uputiti ravnatelju DORH. Evo, zahvaljujem. Pitao sam to u tom smislu, da li sa ove tiskovne se može pokrenuti neka inicijativa da se dostavi snimanje tog filma? Pokrenut ćemo i to, ne samo vezano uz krizni svis, nego vezano i uz Motovunski festival. I film koji omalovažava jednako tako čast i ugled i Republike Hrvatske, i državnog grba, i državnog baljata.